Zahvaliti ekipi Adventure i gradu Šibeniku što su nam dali povjerenje da napravimo ovako nešto i da zapravo živimo još jednu lijepu šibensku priču, još jednu osobu iz bogate šibenske povijesti. Priča gramofona, priča Ester Mazoleni se zapravo nadovezuje na prošlogodišnju priču kada smo pomoću velike knjige Flora Dalmatike, vjerojatno se sjećate, živjeli uspomenu na Roberta Visijanija, pa sa te priče na kraju desio je festival prirode u mjesecu travnju Flora Dalmatika sa čak 14 manifestacija. Ove godine je ideja bila slična, ajmo vidjeti koja osoba šibenske povijesti ima obljetnicu iduće godine. Mi smo to iskopali 5 zanimljivih priča i na kraju smo u dogovoru sa ekipom Adventure odlučili da je Ester ta. Zašto je Ester ta? Ester Mazoleni iduće godine ima 140. obljetnicu od svog rođenja. Jedna od najvećih opernih diva početka 20. stoljeća sa